Sunce, smijeh najmlađih koji odzvanja između zgrada i otvorenje novog modernog dječjeg igrališta obilježili su današnji proljetni dan na Sjenjaku. Došli smo vidjeti igralište kak se novo izgradilo. I šta kažeš? Pa sretna sam sve što su mala djeca i sve ostalo. Jako sam sretna jer ako vidim neke druge lice da se sretne, postajem i ja sreće. Šta ti se najviše sviđa u ovom parku? Tobogani. Zašto? Zato što u vrtiću nemamo tobogane. Jako fora, ima svakakih penjalica i tobogana. Šta ti se najviše sviđa? Pa tobogan. Jako dobro, ima puno više mjesta da zajedno svi trčimo i igramo se skupa. I uistinu je tako. Ovom obnovom dječje igralište uz šetalište Joze Petovića dobilo je dodatnih 500 metara kvadratnih, a postavljena je potpuno nova oprema za djecu do 3 i za one od 3 do 11 godina. Tu je i antistres podloga kao i klupe te koševi za otpad. Radili smo u umjetnu travu gdje smo pritom pazili na svo korijenje stabala. To se može vidjeti iz priloženog na ovom igralištu. Radovi su trajali cca 20 radnih dana zbog loših vremenskih uvjeta, ta priprema i sve to. Moram reći samo da je kroz ova umjetna trava, kroz nje imamo i oborinsku odvodnju, odnosno sva voda, odnosno kiša koja padne, sjeva se dole u zemlju i s tim nećemo imati onda blato i djeca će se osušiti, djeca će se moći što prije igrati tu na ovom igralištu. Radovi na igralištu vrijednom 122 tisuće eura kojim se znatno podiže kvaliteta života na Sjenjaku uz Unikom izvodili su i športski objekti. Ove godine smo na području gradske četvrti Novi Grad izvojili 10% više sredstava u odnosu na prethodnu godinu. Ono što treba istaknuti, s obzirom da se radi o našim najmlađima, da ćemo ovdje ići i u dva nova vrtića. Kao što znate, grad Osijek je prijavio 5 vrtića i svih 5 vrtića je prošlo, za što smo dobili od Ministarstva znanosti i obrazovanja 4,2 milijuna eura. Time ćemo osloboditi novih 400 upisnih mjesta za djecu u vrtićima. Ovo igralište inače je bilo popunjeno kada je bilo u onom skromnijem izdanju, a sada ovako predivno, lijepo, moderno, svakodnevno će naši najmlađi sugrađani uživati. Jako smo sretni što je ovo dodana vrijednost upravo za kvalitetu života u našoj gradskoj četvrti i vjerujemo da evo, prošle godine kada smo otvorili košarkaško igralište, ove godine već drugi projekt, to je ovo veliko moderno dječje igralište. U idućoj godini planiramo još obnovu još nekih drugih igrališta, tako da svake godine ćemo ulagati u infrastrukturu. Koncem prošle godine grad Osijek je u cijelosti obnovio i košarkaško igralište na Sjenjaku, a na samom šetalištu nedaleko od novog dječjeg, u sadnice i urbanu opremu uloženo je 30 tisuća eura. Ono što bih svakako naglasio i najavio, to je rekonstrukcija kolnika oborinske odvodnje vodovodne mreže u ulici Brune Bjelinskog, vrijednosti oko 130 tisuća eura. I evo, drago mi da smo danas ovdje, drago mi da ulažemo u sve dijelove grada. Ono što najbitnije, ulažemo u djecu i dižemo kvalitetu života u svim dijelima grada.